Rajmund Andrzejčak, bivši načelnik poljskog generalštaba, u nedavnim izjavama je naglasio da će Poljska i njeni saveznici odgovoriti odlučno i brzo u slučaju ruskog napada na bilo koju državu koja se nalazi na istočnom krilu NATO pakta. Prema njegovim rečima, ovaj odgovor bi uključivao dalekosežni udar na ključne ruske ciljeve, uključujući Sankt Peterburg. Andrzejčak je izneostav da bi Rusija bila suočena sa ozbiljnim posljedicama ukoliko pokuša da ugrozi teritorijalni integritet bilo koje članice NATO-a u skladu sa principom kolektivne odbrane član 5 NATO-a. Time je jasno dao do znanja da bi reakcija NATO-a, uključujući Poljsku, bila brza i efikasna, čime bi se nastojalo odvratiti Rusiju od eskalacije sukoba. Njegove reči odražavaju šire bezbednostne zabrinutosti koje su prisutne u Poljskoj i među NATO saveznicima zbog mogućih ruskih prijetnji, naročito u kontekstu sukoba u Ukrajini i rastuće napetosti između NATO-a i Rusije. Poljska, kao država na prvoj liniji odbrane istočnog krila NATO-a, igra ključnu ulogu u ovoj strategiji odvraćanja. Raimund Andrzejčak, govoreći na konferenciji u Vilnusu, upozorava na potencijalne posljedice ruske pobede Ukrajini po bezbednost NATO-a, naročito za države koje dele granicu sa Ruskom federacijom. Andrzejčak, koji je predvodio Poljsku vojsku od 2018. do 2023. godine, istakao je da bi takva pobeda dovela do jačeg ruskog vojnog prisustva u regionu, čime bi zemlje poput Poljske i Litvanije bile direktno ugrožene. Prema njegovom scenariju, ukoliko Rusija pobedi u Ukrajini, ruske snage bi bile raspoređene na strateškim tačkama u Lavovu, to jest zapadna Ukrajina, Brestu i Grodonu u Belorusiji. Takav razvoj situacija bi doveo do toga da bi Poljska i Litvanija bile efektivno okružene ruskim trupama, Time bi se stvorio ozbiljan vojni pritisak na istočno krilo NATO-a što bi moglo imati dalekosežne sežne bezbednostne posljedice za ceo vojni savez predvođen SAD-om. Andr Zajčakova upozorenja odražavaju rastuću zabrinutost NATO saveznika zbog potencijalne eskalacije sukoba i ruskih ambicija u regionu, s obzirom na to da bi uspeh Rusije u Ukrajini mogao ohrabriti dalje vojne akcije prema istočnim članicama NATO alijanse. Govoreći o važnosti odvraćanja Rusije, naglašavaju da svaki potencijalni napad na teritoriju NATO-a, čak i ako je reč o centimetru litvanske zemlje, inače proći će bez trenutnog odgovora. Prema njegovim rečima NATO bi delova odmah, i to u prvu minutu nakon napada, gađući strateške ciljeve u radijusu od 300 km. Andrzejčak je posebno istakao da bi direktan udar bio usmjeren na Sankt Peterburg, što je jasna pretnja odmazdom u slučaju ruske agresije. On je naglasio da Poljska mora preuzeti inicijativu kako bi se Moskva odvratila od bilo kakvih planova za agresiju na Poljsku ili Baltičke zemlje, naglašavajući da Rusija mora biti svesna da bi napad na te zemlje značio njen kraj. Anderzejčak je također pomenuo da Poljska trenutno kupuje 800 projektila sa dometom od 900 km, čime se dodatno jača vojna sposobnost zemlje da odgovori na eventualnu prijetnju. Ruski predsjednik Vladimir Putin je u više navrata odbacivao ove tvrdnje i spekulacije o potencijalnim napadima na NATO kao besmislice, tvrdeći da takvi navodi služe isključivo za zastrašivanje zapadne javnosti i stvaranje nepotrebne panike. Putin je kao da Rusija nema planove da napadne NATO i da se takve tvrdnje koriste u političko-medijske svrhe. Dakle, napad na NATO-Savez bi za Rusiju predstavljao izuzetno složen i rizičan poduhvat, imajući u vidu mnoge faktore koji bi uticali na njenu vojnu sposobnost da se bori na više frontova u svetu, Detaljna analiza ruskih kapaciteta i izazova ukazuje na nekoliko ključnih aspekata. Rusija ima značajnu vojnu moć uključujući najveći nuklearni arsenal na svetu, jake konvencionalne snage i razvijenu vojnu industriju, međutim, njeni kapaciteti su značajno opterećeni trenutnim sukobom Ukrajini koji je pokazao izazove u logistici, ljudstvu i organizaciji na bojištu. Iako Rusija posjeduje moderne sisteme naoružanja poput S400, hipersonični raketa i tenkova T-14 armata, problemi sa održavanjem i upotrebom resursa kao i značajni gubici Ukrajini ozbilj utječu na njen vojni potencijal. Također, zapadne sankcije uvedene Rusiji zbog invazije na Ukrajinu značajno su ograničile pristup tehnologiji i resursima koji su ključni za modernizaciju ruskih oruženih snaga. Ruska ekonomija je pod velikim pritiskom. Iako je uspjela da stabilizuje svoju privredu u kratkom roku, dugoročno bi mogla da se suoči sa izazovima održavanja i proizvodnje sofisticirane vojne opreme. Sankcije otežavaju obnovu resursa i otežavaju logističku podršku za dugotren sukob na više frontova. Rusija također posjeduje relativno velike vojne snage, ali se suočava sa izazovima u pogledu obuke i kvaliteta ljudstva, što je postalo očigledno tokom sukoba Ukrajini. Također, mobilizacija vojnika je izazvala unutrašnje tenzije i emigraciju ruskog stanovništva, čime se smanjuje baza potencijalnih regruta. Vođenje dugotrajnog sukoba na više frontova zahtevalo bi stalno obnavljanje ljudskih resursa, što bi moglo biti teško s obzirom na unutrašnje nezadovoljstvo i demografske izazove. Također, Rusija se suočava sa sve većom geopolitičkom izolacijom, što ograničava njene saveznike i podršku izvan nekoliko država kao što su Kina, Iran i Severna Koreja. Iako Rusija pokušava da jača odnose s ovim zemljama, nije sigurno da bi oni direktno podržali vojnu konfrontaciju sa NATO-om, koji uključuje zemlje sa najjačim vojnim kapacitetima na svijetu. Rusija bi se morala suočiti sa višestrukim frontovima od Baltičkih zemalja i Poljske na severu do Rumunije, Bugarske i Turske na jugoistoku, što bi opteretilo njene resurse. Iako Rusija posjeduje nuklearno oružje upotreba istog u sukobu sa nato bi gotovo sigurno dovela do nuklearne eskalacije i globalne katastrofe, zbog čega i Moskva i NATO izbjegavaju direktnu konfrontaciju. Na konvencionalnom nivou Rusija bi se suočila sa izazovima u borbi protiv mnogo tehnoloških naprednijih snaga NATO-a, koje uključuju zemlje poput SAD, Velika Britanija, Nemačka, Francuska i tako dalje. NATO snage imaju značajnu prednost u vazduhoplovstvu, mornarici, sajber kapacitetima i logističkoj podršci, što bi otežalo Rusiji vođenje dugotrajnog sukoba. Rusija bi teško mogla da vodi rat na više frontova, jer bi to značilo angažovanje snaga ne samo protiv NATO-a u Evropi, već i u potencijalnim sukobima u Aziji, na Bliskom istoku i u drugim regionima. To bi zahtevalo ogromne resurse koje Rusija trenutno nema u dovoljnim količinama. Također Rusija se suočava sa unutrašnjim političkim i društvenim izazovima, uključujući ekonomske poteškoće, pad životnog standarda i rastuće nezadovoljstvo delom stanovništva zbog sukoba Ukrajini. Dugi i iscrpljujući rat na više frontova mogao bi dodatno destabilizovati unutrašnju situaciju i izazvati društvene nemire što bi ugrozilo samu stabilnost režima. Iako Ruska Federacija ima vojnu moć, nuklearno oružje i značajne resurse, realnost je da bi vođenje rata protiv NATOa, a kamoli na više frontova, bilo izuzetno rizično i teško održivo za Moskvu. Sukob sa NATOom bi zahtevao ogroman napor u smislu ljudstva, tehnologije i logistike, a trenutni izazovi sa kojima se suočava Ruska federacija ukazuju na to da bi takav poduhvat bio izuzetno težak i verovatno bi doveo do ozbiljnih unutrašnjih i spoljašnjih posljedica po samu Rusiju.